Dragi prijatelji, strašno je bilo gledati sve ovo što se događa na olimpijskim igrama, ne samo na početku gdje je ono čisto difamiranje i vrijeđanje kršćanskih svetinja i ne vidim logike da to pravda iko, nego ili netko ko potpuno ne razumije ništa ili netko ko ima neke skrivene namjere, koji igra za te vokere tamo gdje je na tom mjestu da rastače istinu, da uništava obitelj i da radi dekonstrukt cijelog ovog društva koje mi živimo. Ne znam jeste li vidjeli, ako jeste, stvarno evo preporučam da ja uopće to neću stavljati ovdje na YouTube. Izguglajte ako želite, ali jako su mučne slike. Prebijena žena od muškarca. Dakle, boksač koji za sebe tvrdi da je žena i ovi zlikovci su mu dopustili da se natječe protiv žena u ringu. Prebio je ženu, razbio je jagodične kosti, nos, usta, čelo. Dakle, sva je pretučena žena i on onako gordo podiže svoje ruke u znak pobjede nad ženom. Može li biti nešto bolesnije? Može li biti nešto odvratnije? I može li biti jasnija poruka? Ljudi sjena, zločestih ljudi, to vam je sotonizam u sebi. Dakle, uništavaju čovjeka u njegovom meritumu, u habitusu njegovom, uništavaju ženu. Grubo ponižavaju ženu. Dakle, ti zlikovci su dopustili da na olimpijadi da se tuču žene, da muškarci tuku žene, dakle, u ringu. Strašno. Strašno, ne znam uopće što bih rekao. A onda, s druge strane, uništavaju sport. Sport je do sada bio nešto čisto i predivno. Znate, ono, mamjeni, tatini, sinovi, elita dođu i vi sad kao klinac iz radničke obitelji igrate košarku u ekipi, jedan na jedan. On može imati ne znam koliko bogate roditelje, ali on vas mora probiti, mora vas proći u obrani, mora zabiti koš preko vas. A isto tako onda vi dobijete loptu ruke i onda ga vi probijate, vi zabijate. I tu napreduju uvijek oni koji su bolji u sportu. Imamo bezbroj primjera gdje klinci siromašnih roditelja su ostvarili vrhunske karijere, ne, u sportu. A tate i mame koji su gurali svoje sinove, sinčiće i ne znam šta, nisu uspjeli. Mogu do jedne granice, možda kao klinci, ali poslije se to više ne može jer postane svakom vidljivo da je to ludilo, da to nema smisla. Sportaši moraju podignuti sami svoj glas. Dragi sportaši, sam sam sportaš cijeli život. Nitko vas neće zaštititi ako vi sami ne ustanete. Nitko neće stati vam uz bok ako vi sami ne podignete svoju glavu i kažete dosta je bilo ovog ludila. Vokeri, otkačite od nas. Rodna ideologija je najveća opasnost koju naša civilizacija danas ima i s kojom se susreće. Zato je rodna ideologija briše crtu između muškarca i žene. Rodna ideologija govori da je sve je dopušteno, nema nikakvih pravila. Vidite, nema pravila. Žena može biti prebijena u ringu od muškarca. Nema pravila. To sve radi rodna ideologija, to rade vokeri. I zato stvarno vas potičem, podignite razinu svoje svijesti i učinite nešto dok možemo, jer jurimo prema provali pun gas, a rulja ono plješće okolo. Strašno. Probudite se još dok se možete probuditi.